Uvaženi Ivan, pa uvaženi zastupnik Mirko Jelić. Uvažena zastupnica Marija Ilić. Uvaženi zastupnik Zdenko Ćosić. Uvaženi zastupnik Marko Rarić.
Uvaženi zastupnik Tomislav Mandić. Uvažena zastupnica Klaudija Skuba. Uvaženi zastupnik Ivan Šejo. Znači, prisežem da ću povjerenu mi dužnost zastupnika u Skupštini Županije Zapadno-Hercegovačke obnašati svjesno i odgovorno, pridržavati se Ustava, zakona i drugih propisa donijeti sukladno Ustavu i zakonu. Hvala lijepo. Uvaženi zastupnici, resorni ministri, iznimna mi je čast što sam izabrana za predsjednicu, dakle, kluba zastupnika iz reda hrvatskog naroda. Koristim priliku čestitati izabranim zastupnicima, želim im uspješan rad u predstojećem mandatu Skupštine Županije Zapadno-Hercegovačke i u ime kluba zastupnika naroda, izreda hrvatskog naroda za predsjednika Skupštine Županije Zapadno-Hercegovačke predlažem gospodina Ivana Jelića. Hvala lijepo predsjedniku kluba hrvatskog naroda Skupštine. Stručna služba će vam sada podijeliti odluku. Dajem na glasovanje odluku o potvrđivanju kandidata za predsjednika Skupštine Županije Zapadno-Hercegovačke u osobi Ivana Jelčića. Tko je za ovakvu odluku? Tko je za? Protiv? Suzdržani? Uz dva suzdržana glasa. Konstatiram da smo izabrali novog predsjednika Skupštine, gospodina Ivana Jelčića, i zamolit ću novog predsjednika Skupštine. Ja bih svakako bilo volio nastaviti tamo gdje su stali moje kolege i prethodnici. Mislim da je još uvijek trenutni sastav naše vlade radio dobar posao. Ja se iskreno veselim budućoj suradnji jer mislim da će Skupština imati dosta dobrih projekata, a oni će sigurno u ovom sazivu Skupštine imati jednog iskrenog partnera.